gospodin Dobronić, izabrani velikom većinom zastupnica i zastupnika Hrvatskog sabora. To je sasvim sigurno velika čast, ali i dodatna odgovornost koja uključuje savjesno, profesionalno i časno obnašanje te visoke dužnosti. Vremeno povećat će povjerenje građana institucije te ugled sudaca i drugih pravosudnih djelatnika. U ostvarenju tog cilja nužna je sinergija svih dionika, a posebno istaknuto mjesto ima Vrhovni sud, znači kvalitetne suradnje te međusobnog uvažavanja na dobrobit svih građanki i građana Republike Hrvatske. Poštovani, da se da za mnom ponavljati tekst prisege. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona. Te štititi cjelovitost, suverenitet i državno ustrojstvo Republike Hrvatske. Štititi cjelovitost, integritet i državno ustrojstvo Republike Hrvatske. I Ustavom i zakonom utvrđene slobode i prava čovjeka. I Ustavom i zakonom utvrđena prava čovjeka. Hvala vam. Ujedno člankom 4. Zakona o Državnom izbornom povjerenstvu Republike Hrvatske određeno je da je predsjednik Vrhovnog suda Republike Hrvatske po položaju i predsjednik Državnog izbornog povjerenstva. Državno izborno povjerenstvo je stalno i neovisno državno tijelo koje je nadležno za provedbu i nadzor izbora na svim razinama te provedbu državnog, lokalnog i savjetodavnog referenduma. U tom dijelu znači da ću dati stvarno sve od sebe da taj posao i jedan i drugi obavim najbolje što mogu, potpuno profesionalno, potpuno objektivno i nepristrano, tako da mislim da u tom nema nikakve dvojbe, trudit ću se najviše što mogu i mislim da mogu računati na suradnju svih kolega i na Vrhovnom sudu i na Državnom izbornom povjerenstvu i pa i onda znači izvršne vlasti i sabora. Posao je zajednički, to ste vi rekli da je jako dobro da treba sinergija, znači manje više se radi, sabor donosi zakone, sudovi primjenjuju, svi smo na istom zadatku i mi